Džemal Davutović, imam iz Kruševice kod Lukavca, predao je ova dva kombija Lukavačkom domu zdravlja. Novac je prikupljen od donacija za liječenje kćerke Merijem, koja nije uspjela preživjeti tešku bolest. Teško mi je zbog gubitka djeteta, ali eto neku radost i neku motivaciju u ovim ovakvim dijelima. Naravno, dijelima dobrih ljudi koji su dali novac, kažem, ponovno ponavljam da ovo nije novac moj, ni moje porodice, ni moje supruge, ni moje kćerke koja je Azrael, koja je živa. Ovo je novac dobrih ljudi i bit će utrošen na ovakav način i u budući. Prema riječima Davutovića, ovo je prvi projekt pomoći Lukavačkom domu zdravlja. Preostali dio sredstava donirat će u obnovu pedijatrijskog odjela. Za dijalizne bolesnike ova donacija od velike je pomoći. To su ljudi koji svaki drugi dan idu na hemodijalizu na klinički centar u Tuzli i ti procesi njihove hemodijalize gore traju po 4 sata. Do sada njihov transport je uglavnom išao u, da tako kažem, neuslovnim kombima. Tvrde da su čak bili voženi i na daskama, da nisu imali gdje sjeti. Problem sa hemodijalizom kod nas konkretno je taj što nikad ne znamo fiksni broj koji će biti, nego taj se broj mijenja, nekad je 5 ljudi, nekad je 30 ljudi u pitanju, tako da već sama ta činjenica dovoljno govori o tome koliko nam ovakva donacija znači. Iako smo bili udruženje koje je osnovano prije 2 mjeseca, ali naravno naši bolesnici dolaze iz svih područja Tuzlanskog kantona. Konkretno dijalizirani bolesnici ovdje na području općine Lukavac pokušavali su problem prijevoza na dijalizu do Tuzle rješavati, već rješavaju 5 godina. Donacija je vrijedna 31.000 konvertibilnih maraka.